sam čuo samo najbolje. Svi hvale ovaj ministricu kulture. Vjerovatno i ovaj projekat ima razloga. Zato, kako vi gledate na sve ovo što se događa i kakav je vaš pogled, što to znači otprilike za Kakanj i za ovaj kanton i za Bosnu i Hercegovinu? Evo ja zahvaljujem za ovu lijepu organizaciju i dopustite mi da u ime vlade Zeničko-Dobojskog kantona, u ime Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport, izrazim iskrene čestitke Centru za kulturu Kakanj, čestitam načelniku općine koji je također svesrdna podrška i vama iz struke što ste dali šansu i malo čas ste lijepo naglasili tu edukativnu dimenziju. Evo vidite, svjedoci su tu. Dakle, Pedagoški zavod Zenica kao stručno upravna jedinica u sastavu ministarstva je upravo podržao ovaj projekat i dao šansu učenicima osnovnih i srednjih škola da na licu mjesta praktično živo uče o svojoj prošlosti, da na taj način upoznaju dimenziju i edukativnu i historijsku i duhovnu. A evo mi intenzivno radimo na inkluzivnim tokovima u osnovnoj školi i ja sam slučajno ponijela sa Educadom Italije, radili smo jedan lijep projekat na inkluziji i vidjela sam na njihovom prospektu stečak i jedan zapis, pa dopustite mi da ga evo pročitam. Zapisa stečka. Čovjek može vidjeti ono što nije vidio, čuti ono što nije čuo, okusiti ono što nije okusio, biti tamo gdje nije bio, ali uvijek i svugdje samo može sebe naći ili ne naći. Evo ja se nadam da naša bosanska historijska kultura i Krleža je rekao, Bosanac stoji uvijek uspravno, uzdignute glave i podignuti ruku, nikada ne kleči. Evo ja se nadam da ćemo mi stojeći odvažno pokazati lokalni karakter u smislu naše historijske kulture, vrijednosti, digniteta, a ono što je najvažnije prenijeti to na naša pokoljenja. Hvala vam. Hvala vama. Još pitanja ako bude bilo, mi smo tu. I samo bi evo dodala da će vlada Zeničko-Dobojskog kantona, odnosno resorno ministarstvo, ovaj univerzitet na otvorenom podržati. Već smo financijski to podržali, a i dalje vam tvrdim da ćemo biti sigurna financijska potpora u tom smislu. Hvala lijepa. To je vrlo važno, a nije zgorega naglasiti da zapravo, evo imamo ovdje slika stečaka, da to više nigdje u svijetu ne postoji, da je to jedna svjetska kulturna vrijednost. Ali trebamo mi prvo pokazati da to cijenimo i poštujemo, pa tek onda da bi mogao i cijeli svijet. Načelnika smo, pošto je načelnik domaćin ovdje, onda ostavili smo ovdje za ovo kraj malog uvoda. Načelniče, šta se događa danas ovdje, u Kakvi, koliko to ima značaja? Ja bih prije svega pozdravio sve koji su došli danas ovdje. Ovo je jedna velika stvar i veliki događaj za Kakanj, a Boga mi za Bosnu i Hercegovinu. Uvažena gospođica ministarka nam je kazala svoje viđenje, a moje u funkciji načelnika da kažem da ono što se desilo 1914. godine, dakle vrlo, vrlo davno, je dokaz da je se ovdje živjelo hiljadama godina, a Boga mi posebno nekoliko zadnjih stoljeća se puno toga dešavalo i živjelo, što opet podcrtava da je Kakanj uvijek bio grad dobrih ljudi i tada i sada, da Kakanj imao, Boga mi dao svoju šumu, vodu, dao nam je sirovinu, dao sve, ovdje se živi i gradi. Evo, dokaz da se to gradilo nekad davno u Kakanju pokazuje da evo nakon toliko godina ponovo u Kakanju se dešava da vraćamo dio prošlosti u Kakanj, da se podsjetimo da je Kakanj nije imao u to vrijeme Kakanj, imao ime Zgošća. Dakle, evo Zgošćanski stečak i ovo će raditi gospodin umjetnik da replici ovoga velika stečka govori da smo napravili nešto što je sasvim novo u Kakanju i da se podsjetimo da se ovdje živjelo, umiralo, da ne kažem pjesnički, ali evo, mi koji smo živi svjedoci, pogotovo zbog ove djece, da vratimo ono što je najvažnije Kakanja, to je da je ovdje bilo života i da će u Kakanju biti još dugo, dugo života. Hvala vam. Evo imali... Ja bih volio biti načelnik da me ovako aplaudiraju. Ima li još neke pitanje, neko da ga nešto zanima, od prisutnih? Gdje je Ferid? Evo vidim. Ferid je sa vratom. Pa da kažem, iskreno,
izrada replike. Ovo je jedan projekat, jedan novi doživljaj. A naravno, ono što mi je najdraže, da direktno učestvujem u kulturi Bosne i Hercegovine, u kulturi našeg naroda. To mi je najveća nagrada u ovom poslu i počašćen sam što sam ovdje i što ću raditi s tečem. Ima li još nekih pitanja? Ti si rekao, jednom sjećam se u pozorištu, pred muzeom, kažeš da si ono uvijek sanjao da o stečku. Šta to znači? A sada si kao umjetnik prvi put u situaciji, zapravo prvi put imamo situaciju da jedan umjetnik ide u tom nekom umjetničkom radu istim onim procesom i putem koji je išao davni taj umjetnik iz srednjeg vijeka, bosanski umjetnik. Tačno je, prvo od svoje osnovne škole, znači, još kad sam bio dijete, gledao sam u knjigama, pročitao da postoje stečci, da postoje ti nadgrobni spomenici od davnina. Kroz svoj život, kroz srednju školu, kroz fakultet, to je već možda 25 godina, kako razmišljam o tome, kako sam svjestan da imamo to, da postoji u našoj državi, preko cijele države, da postoji ti nadgrobni spomenici. Normalno da je javi se jedna želja i jedna zainteresovanost, da se svaki Bosanac i Hercegovac da razmišlja o tome, jer to što mi imamo, nema nigdje više u svijetu. I ono što je na stečcima, to je naša istorija. I jako mi je drago što ću raditi ovaj stečak. Znači, to nije od prije nekih dan ideja, to je ideja od prije, bar meni lično, od prije 25 godina. Naravno, samo vam je snimenja, pošto je on likovno bogatiji, on je stavljan u prvi plan. Međutim, u jednom slovu spomenite u njegovom tekstu koji nije Dešićeva. Ovdje je gospodin Alija Botić, Alija, molim te, pustam ovaj klip. Dakle, on je svojim tehnologijama uspio dobrim dijelom Dešićeva ovaj tekst i ovdje je i profesorica Leila Nakaš koja ima taj lingvistički zadatak da na kraju da tu dimenziju. Ovdje je i gospođa Eva Konovska, ona će raditi antropolog obrazovnih postiju, gospodin Damir, genetičar, je zakasnio uz izvinjenje prošlo vremena, što će se pretučiti kasnije. Dakle, želim samo dvije stvari da vam kažem. Pokušali smo da na neki način izvršimo reinkarnaciju onoga što je moglo biti. Zbog toga smo recimo dovukli ovdje ovaj kamen sa jedne strane nepripremljen u dimenzije, upravo da biste vidjeli kako se klinima to moralo razvijati. Jer ovdje jedan moj drug koji je s njom treću sve radio da bi neke stvari izbalansirali. Ja, eto, samo te informacije i naravno ona glavna, želim da se zahvalim domaćima, općini Kakanj, na čelu sa gospodom načelnikom i tu je bila zaista konekcija vrhunska. Dakle, sa svim organizacijama, službama i naravno nekome kome ovako, ja sam dugo u nekim poslovima i čitao vrijeme radim sa institucijama, ali rijetko ne iđete na osobu, recimo kakva je Zdenka Međa Mislica, gdje vi to vrlo kratko, ili recimo Gavro Drahovac koji u pet rečenica kaže šta je biti, onda se pije kava. Ja se zahvaljujem, evo, naravno Milan Krivić je urednik BHT1, on je dio ovoga projekta od samoga početka, od ideje i vi ćete da Milan, ja ću ništa, evo samo da malo prije bila ovdje našim učenicima dragim. Dakle, osnovna je jedna od tajnih na stečku, ima jedan tekst koji je oštećen i koji se ne može pročitati. Dakle, treba sada ustanoviti šta tu piše i kako... To je onaj tekst. Dakle, šta tu piše, kako su nam poruku poslali ti naši Bosanci i Hercegovci prije 700-800 godina.
I ovo je tehnika i tehnologija kojom će se uspjeti, nadamo se, uspjeti dešifrovati to, dakle šta su oni nama ostavili, šta su nam htjeli da kažu. Čini mi se da, ako nema više nikakvih pitanja, da ima jedna, samo sugestija, reste. Pitanje samo za našu kopću. Visoko u piramide, planetarno poznato mjesto danas. Kakav košarski stečaj? Šta se može sa lokalnom nivou učiniti da imamo nekakav značaj i šta ćete vi uraditi da se desi? Dužno poštovanje prema piramidi se rešava u Visokom, to je zamišljeno, a ovo je konkretno, ovo se vidi. Dakle, mi imamo potrebu da kažemo da je vidljivo, da je prepoznatljivo i da ćemo pokušati, normalno, ja ne mogu ništa bez vijeća, pokušati ću da predložim vijeću da na jedan dio se stavu izvoli za narednu godinu, u rebalansu, ako uspijem i ove godine, da se ovo podrži i da jednostavno krenemo ubrzanim tempom, da dokažemo da se ovdje to dešavalo, a normalno da to kasnije bude završiška ponuda što mogu naša djeca evo u budućnosti da ovo istudiraju i da od toga imaju svi koristi, a prije svega Bosna i Hercegovina. Samo dopuna ovog odgovora, pa ste jedna informacija, dakle, mi smo otvorili sondu u Goši 15x6. Kada smo došli gore i eksperti iz muzeja su kazali da je to samo spektakl za kameru i nas od toga pravim film. Na sastanku prije 7 dana su kazali, dakle, od Lidije Tekeže i drugih arheologa, da je to nesporno najveće danas arheološko nalazište u Bosni i Hercegovini. I ono što nismo nikada još objavili, a to je imamo nalaz, da to ne znamo šta su. Ne znamo gdje ih smjestiti, dakle, poznata nauka ne poznaje takve arheologe. Dakle, ovo mi je našem govorio, dakle, mi, ministarstvo, federalno i muzej, zajedno sa Štitom ulazimo u izradu projekta da se taj gore lokalitet istraži do kraja. Ako nema...